Ovo je 7. dio video lekcija. Upoznajmo nuđ. Ja sam Marijan i student sam na odsjeku za informacijske i komunikacijske znanosti na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, gdje nuđ koristimo za obradu prirodnog jezika u sklopu kolegija, modeliranje jezika upravljano gramatikama. U ovom kratkom videu vodit ću vas kroz nuđev rječnik. Općenito, rječnik određenog jezika sadrži sve leme jezika te ih pridružuje morfosintaktičkom kodu, mogućim sintaksnim i semantičkim kodovima te flektivnim i derivacijskim paradigmama. Pogledajmo sve to malo bolje. Iz glavnog izbornika odaberite File, Open, Dictionary, te iz direktorija Lexical Analysis odaberite datoteku sample.dic. Na vrhu dokumenta nalaze se linije koje počinju znakom ljestvica, što označava komentar. Svi novi rječnici koji kreirate započinjat će se takvim linijama komentara. Imate slobodu i sami dodati komentare ako imate potrebu objasniti neke dijelove rječnika ili jednostavno ako želite da nuđov kompiler preskoči neke njegove dijelove. No, ako poslije oznake ljestvica stoji riječ use, poslije koje je još naveden i naziv neke nov datoteke, to označava poveznicu na datoteku u kojoj su definirane flektivne i derivacijske paradigme koje vaš rječnik koristi. Rječnici pridružuju riječi ili izraze setovima informacija kao što su kategorija, primjerice glagol, jedna ili više flektivnih ili derivacijskih paradigmi, primjerice kako konjugirati glagol, jedna ili više sintatičkih svojstava, primjerice transitive, jedna ili više semantičkih svojstava, primjerice distribucijske klase kao human. Leksička svojstva mogu biti binarna, kao primjerice plural, ili mogu biti izražena kao par atribut vrijednost, primjerice vrijednosti mogu pripadati meta jeziku, kao u primjeru ulaznom jeziku, sinonim jednako pencil ili nekom drugom jeziku, fr jednako crayon. No, što znači svi ovi podaci? Primjerice, pogledajmo riječ artist u rječniku sample.dic. Artist, n plus flx jednako table plus hum. Ovaj unos označava da je riječ artist imenica n s flektivnim kodom table i korištena je u distribucijskoj klasi hum. Sve jezične informacije u nuđ rječnicima, primjerice sintaktičke ili semantičke značajke, moraju imati za prefiks znak plus. Budite oprezni da ne pomiješate velika i mala slova jer je nuđ osjetljiv na to. Primjerice, n označava srednji rod dok n označava imenice. Kao nuđ korisnici imate slobodu izmisliti i dodati bilo koji kod koji trebate u vaš rječnik. Samo se pobrinite da se ne preklapaju. Sve informacije dostupne u rječniku se mogu poslije iskoristiti u upitima ili gramatikama. U rječniku se nalaze različite vrste riječi. Najprije su tu nepromjenjive vrste riječi, kao što su i, opet ili možda. Ove riječi nemaju ni jednu flektivnu paradigmu, ali, kao i svi rječnički unosi, moraju imati kod gramatičke kategorije. Svi ostali kodovi su opcionalni. Riječi koje se sklanjaju, kao imenice, moraju imati flx kategoriju s nazivom paradigme koju koriste za sklanjanje. Nuđ rječnici sadrže i više složene izraze. To su atomske lingvističke jedinice koje su napisane kao nizovi riječi. Primjerice, round table, okrugli stol, u značenju vrsta sastanka. Nuđ rječnici mogu predstavljati i pravopisne ili terminološke varijante leksičkih unosa. Nuđ leksički unosi mogu biti povezani sa superlemom
koja se ponaša kao kanonski oblik za leksičke unose, kao i za sve njihove flektivne i derivirane oblike. Pogledajmo na primjer pojam car, koji se na engleskom jeziku može napisati na više načina. S nuđove točke gledišta, leksički unosi koji su povezani s istom superlemom bit će smatrani ekvivalentima. Iako svaki leksički unos ima vlastitu flektivnu paradigmu, svi flektivni oblici riječi car će biti pohranjeni u istu klasu ekvivalencije. Prije nego budete mogli koristiti rječnik na svom tekstu, morate ga kompilirati. To činite tako što odaberete lab, dictionary, compile iz glavnog izbornika svaki put kad napravite promjene u svom rječniku.